Nebesko plave su teškom mukom protiv posljednje plasiranog Solina stigli do vrlo vrijedna 3 boda u borbi za ostanak. Gosti su pružili dobar otpor, a već u 9. minuti su šokirali domaći sastav. Za vodstvo je poentirao Antonio Repić, a u 28. minuti njegov imenjak Kačunko matira Filipa Kovačevića za 2-0. Unatoč lošoj igri u prvom poluvremenu Cibalija preko Ivana Lozića u 43. minuti uspjeva smanjiti rezultat. Izabranici Siniše Sesara niti u nastavku utakmice nisu izgledali najbolje, ali su uspjeli iskoristiti pad Solina i okrenuti ogled u svoju korist. Potpuni preokret donosi Karlo Miljanić 2 pogocima. Prvo je vratara Ivana Kargotića slada u 68. minuti, a zatim u 80. dolazi do svog 10. prvenstvenog zgoditka. Točku na i stavio je Josip Pejić, koji je u 88. minuti poentirao za konačnih 4-2. Nebesko plavi u sljedećem kolu gostuju na stadionu Hrvatski Vitezovi, gdje ih čeka domaće Dugopolje. U posljednjem kolu Lige za prvaka, rukometaši Bijelin Spačve dočekali su momčad Varaždina. Psihički i fizički teška utakmica završena je pobjedom domaćina 25-21. Čekao se još samo poraz Poreča u Sesvetama, što je dočekano, te su se vinkovački rukometaši plasirali u Europu i borbu za 3. mjesto. Pritisak je bio na nama normalno veći nego na Varaždinu. Uspjeli smo izvući tu pobjedu, Sesvete su pobjedile Poreča i sad idemo u doigravanje za to 3. mjesto, za potvrdu ovog dobrog rezultata. Iako Sesvete u prednosti imaju 2 pobjede, 4 boda, igra se do 6, ali ništa nije gotovo. To nas čeka tek tamo iza Final Fora na kupu i kad to završi vidit ćemo, ako bude zdravstveno stanje puno bolje, možda napravimo jednu stepenicu više, ali mi smo napravili ono što smo htjeli. Gosti su se odlično držali do polovice drugog dijela, kada domaćini ubacuju brzinu više i odvajaju se na 4 pogotka prednosti, te su tu prednost čuvali do samoga kraja. Pa danas utakmica čvrsta obrane s obje strane, puno, po meni malo previše promašenih zicera, također s jedne s druge strane. Domaćin se tu u drugom dijela odvojio, tu smo se tražili drugo poluvrijeme, ali nažalost je ovih 4 razlike otišlo na njihovu stranu. Utakmica je završena s malim brojem pogodaka, što nije specifično za današnji modern rukomet. Domaćini su odigrali sjajnu obranu, a upravo to je istaknuo trener gostiju Žnidarić. Čestitam ekipi Spačve, danas je stvarno odigrala jednu vrhunsku obranu i ovo golman Kolar je bio danas na visokom nivou, što je nama onemogućilo nekakve naše taktičke zamisli o napadu i nismo uspjeli parirati toj obrani i zato ovako malo postignuti golova s naše strane i zaslužena pobjeda Spačve. Domaći vratar Kola cijelu sezonu pruža odlične partije, a danas, kada je bilo najpotrebnije, nosio je ekipu do pobjede sa 14 obrana, koje su dolazile u najbitnijim trenucima utakmice. Pa evo, super je, ovo je prva sezona mi je Premier lige, došao sam na ljeto ovdje, ekipa je super, obrana je super, dobro se trenira i onda se lako uklopiti u sistem koji je dobar kad imaš vrhunske igrače ispred sebe, pohvatam što trebam. I eto, što da kažem, veselim se, ostajem tu još 2 godine i nadam se da ćemo nagodno biti još bolje nego ove godine. Uz Kolara, junak Spačvine pobjede bio je Vlado Matanović sa 8 postignutih golova. Bivši hrvatski reprezentativac koji nakon ove sezone odlazi u slovensko Velenje, te je svojim nastupima dokazao kako i dalje može igrati na visokoj razini. Moram zahvaliti se cijelom stručnom stožeru, predsjedniku, trenerima, igračima što su me prihvatili preko noći, što su mi dali šansu i što sam u stvari pokazao da i dalje mogu na visokoj razini. Selim u Velenje, nadam se da će biti puno bolje nego što je i ovdje bilo, ali evo, na kraju krajeva hvala stvarno Vinkovcima, bilo je predivno. Banja je već tradicionalno okupila ribička društva koja su na svoj način obilježila pogibiju 12 redarstvenika. Memorijalno natjecanje u lovu ribe na plovak u organizaciji Športsko-ribolovnog društva Jezera Banja održano je po 14. put. Ove godine na Vinkovačkom moru okupilo se 12 ribolovnih udruga i društava. Jako sam zadovoljan, sve su ekipe odazvale, znači, na memorijal. Ovo je 14. memorijal u našoj organizaciji. Jako je bilo lijepo, ljudi su zadovoljni i vidite iza, sada čekamo ručak i proglašenje pobjednika. Program je započeo već u 7 ujutro prijavom natjecatelja i doručkom, a zatim je uslijedilo svečanje otvaranje i izvlačenje startnih brojeva. Samo natjecanje trajalo je od 9 do 12 sati, a u 13 sati na red je došlo i vaganje ulova te na koncu proglašenje pobjednika.
Niti nešto lošije vrijeme nije utjecalo na dobru atmosferu i druženje. Malo loše vrijeme do duše, ali kakvi su dani bili za nas, ovo je danas bilo, pomazilo nas sve vrijeme. Natjecanje se održalo i u ekipnoj, ali i u pojedinačnoj konkurenciji, koja je bila podijeljena na tri sektora. U sektoru A najveći ulov imao je Josip Mak iz športsko-ribolovne udruge Klenić Ivankovo. Prvo mjesto u B sektoru pripalo je Daliboru Marinkoviću iz športsko-ribolovnog društva Priroda Vinkovci. Željko Ljubić iz športsko-ribolovne udruge Starovirac Otok zlato je osvojio u sektoru C, ali i u ukupnom poretku, dok je ekipno prvo mjesto pripalo policijskoj upravi Vukovarsko-srijemskoj.